Mi se neka bojim da mi jesti Krista, se došli za Krista u svojim živiteljima, u crkvi, među svećenicima na skupu. Da sad da smo se mi vraćali iz Gurda, da smo bili od Kovcu, da tako lijepo bilo, da ne divno iskustvo, divno putovanje, odličanje. I onda smo imali najkratko svjedočanstvo, da je svako zapravo ta osoba da se očuje zapravo Bogu. I to je lijepo osjećati da ljudi se otvore i da se očuje Bogu. Mi uvijek imamo neke priče i teme, kad dođemo pričati. Onda odemo u poslu, pričamo o srci, pričamo o nekoj hrani, pričamo o srci. A kako je lijepo kad se s ljudima sjećamo, razgovori i kad se okrene i otvori tema Bogu, iskustvo Boga. Kad ti možeš dati svoje iskustvo gdje se Boga doživi. Onda vidim zapravo da drugi ljudi imaju iskustvo Boga. Da nije Bog privatno vlasništvo tvoje. Da Bog jednako progovara u tvojom životu kao što progovara u životu drugih ljudi. I što je Papa Franjo govorio da svaki čovjek ima svoju povijest. Svaki čovjek ima svoje nevolje, svoje tjeskobe. I ako sam je bilo da je što o Bogu ne možeš upoznati nekog povijest. Ne možeš se stvoriti. I vidimo kako Pavao zapravo namješta nepoznatima Krista. Bruka se u narodnici. Pavao bio sramočan, je došao na Europa polja grčke filozofije. I tamo je povijedio o Kristu, i to Kristu raspredio ne, da žive neuspije. Oni su mu rekli, doćemo sutra da se slušamo. Kaže, Pavao neka čapka, neka baba. A to ne manjuje Pavao da on povijeda Krista. I mi sve će biti ljudi da doživimo. Šta će on pričati? Ja se sam recimo prvi iz prvog do važnog gdje došla žena u ljudi iz odmah župu i rekao da šta si ono da malo u poslu. Ali ja nikad nisam odustao da bude posluga, nije na posluga u kojoj će Bog progovarati. I to naš život treba biti. Samo posluga u kojoj će Božja riječ osvajati. Evo danas na primjer čitam Papa Inocent, treći. To je bio, kažu, najmoćniji papa u povijesti svijeta. Kad je Inocent papa ovako, treći, tam je, kažu, crkva, ako se može kazati, jedan papa bio gospodar svijeta, to je bio Inocent treći. On je 1216. ustanovio Dominikance, 1220. nakon 4 godine kanoničane, 1222. je Franjic Frat. I on je bio star. On je masovno pokrenuo crkvu. On je pokrenuo četvrtu križarsku boju na Carigradu, u svojoj Carigradu. Osnovao hospicije, bolnice, čuda napravio. Ali nije mogao obnoviti crkvu. Mi bi rekli, imao je sve uvjete. Volju si, institucije, sve imao. A nije mogu obnoviti crkvu. Ne može obnoviti crkvu, on je pokušao na razni način da tu crkvu obnovi, ali je ne može obnoviti. Isto je mi danas u svojoj obitelji. Kaže da često ja ne mogu obnoviti svoju obitelj, a imam sve uvjete. Sve uvjete ima, kaže. Idemo na misu, pobožni smo, plaćamo, porez crkve i tako dalje. Sve imam uvjete, a nema obnove. I normalno kad taj papa bio na svome dvoru, taj dan dolazi sveti Franjo i pita može li jedna audijencija i prije jedna audijencija nije to danas da ga primi papa i sredio papa sredio Franjo kako biskupa pita audijenciju i došao Franjo kod Inocenta da skupi se svih kardinala i pita ga papa Inocenta što želiš Franjo a Franjo priprost kaže želim živjeti evanđelje. Želim živjeti evanđelje onako kako je zapisano, kako piše da se Bog po nama proslavi. I kažu kardinali oprezno, tak ima što hoćeš po svijetu koji se dižu, pogotovo u Franjino vrijeme. Ko ne božićne, kako kaže, prskavice. Zadnije ste i ugasili se. I kažu kardinali oprezno. A kaže, pa, prvice, a šta ćemo s njim? Evo, čovjek hoće živjeti evanđelje. E sad kažu kardinali,
Ako mu ne dozvoli, ima to znači da se mađe ne može živjeti. Onda možemo mu ukinuti slobodnu spravu. Možemo im baciti da je nikad neće živjeti. Ako more hranu živjeti mađe, dopusti ga. Tako se crkva odnaje, tako se obitelj odnaje, ako ćeš živjeti mađe. Jedino se tako crkva odnaje, snazi sine mađe, o duhu svetom, jer o duhu svetom, kaže Isus, ko nije protiv nas i za nas, bez konkurencije, dopustiti da Boži duh djeluje, da Boži duh djeluje. I samo u Božijem duhu, duhu svijetom, mi možemo kršćani ići naprijed. A ne imati svoje, što kaže Pavao, ja sam kaže, ovaj dobro je polono, ja sam Pavao, ljudi se u crkvi djeluje. Ne možete crkva ići naprijed ako je podrijedna. Ne može u svečanju djelovati da ima predrasude. Pitali su, Pavel, kako onaj? Pa doće svako u Isu, doće u Isu, doće u Isu i popavljeće žena. Doće u Isu, doće svako. Ne pravi nikom, doće u Isu. Dođe u Isu. Doće, doće, vjerovaće u Isu, doće u Isu. Ali to bude u duhu. Duhu Božije, nikakva podjela. Pitanje je kako kad došao Pavel čakom Božije, pa kada je došao čovjek, držao bi duhovom obnovu, a u sakristi bi sjetio, i ko želi s njim da se pomoli, tam ljudi s njim pomoli. Bi li došao da taj ne treba spasti, da te drugi vidjeti? Ima ćeš prije. Ali djeluj za crkvu, ne protiv crkve, ne podijeluj. Ne plati nikoga, kako je rekao papa Franjo, ako ogovaraš, platiš. Platiš drugoga. Ogovaranje teške smrtne grije, mi smo to zaboravili. Mi to ispovjedamo, jer časni znate ovakvu skaricu, nije to laki grije. Uzmite kodeks crkvenih grijeha, ogovaranje spada u teške smrtne grije. Ljudi to nisu svjesni, to im treba pogovoriti u svakom od nas, nema svećenicima. To je teški smrtni grijeh, ogovaranje. A mi to ne spodili, mi to spodili kao to je i ne vole drugu osobu, to je isto grijeh. Grijeh je bez zatvore, jer to znači da dođe u svijet. A na svaki svećenik može pogovoriti, da se svakom svećenik otvore, da Krist progovara, a Krist obrani snagu, sa što vidite da smo dali sve koje se srce događaju. Ja vam da nas podatam je taj misl uvijek. Samo će ostati Mariju svećenici. Mariju obitelj. To je dokaz. Moraš imati srčanu karijeru. Možeš pisati knjige. To su sve pokriće. Karijerizam je pokriće. Pokriće su život. On ništa ne znači kad karijerizam pusti. Doslovce, kako je Gospa rekla, ko je uzme, svaka čast je to manje, mi smo moji. Ali manje je ključ ovoga stoljeća. Manje je to manje i za manje i koji su se dolazi. I samo te obitelji koje se Gospi posvete, to što mi sad ljubim radi, posveta bezbrižnom srcu Mariju, to je poruka svih ukazanja. U Fatimi je Gospa rekla, grijeh je došao na ovaj svijet, se vježe dva srca, vježe se srce Isusova, presvjeto, bezbrižno sam se Marija. Mi, zato grije dolaze, zato dolaze ratovi, zato dolaze pandemije. A kako ne bi došla pandemija, 50 milijuna godišnje djece abortira? Kako ne bi došla pandemija? Odakle neko se pitaju. A grije kriči i viče iz ove zemlje. I u našem svećničkom životu, kad se Gospa ukazala u Lasse Lepu, rekao je svećeničke kuće će biti takve puste. Bez cvijeća ima neće sve. Pročitajte Gospode u Lasse Lepu šta je rekao. Da se naliječeš. Samostalno će pustiti. Neće biti molitve. Neće biti blagoslova. I normalno ako svećenici ne budu ljudi moliti, ako ne budemo ljudi duha, ako postanemo siličani, ako budemo zagadni, ako se budemo maltretirani, ako budemo
bude mu glavni. Ne možeš djelovati. Ne možeš biti zanesen za Krista, što je bio sveti Pavao. Zato je bio Pavao moćan. To kaže naši stari, radi nešto do kraja ili pusti. Ja se s tim slažem. Do kraja ili pusti. Zato Isus kaže, odaj si ruč ili hladi. Ali mak ispunuti. Do kraja čovječe. Zato ja vidim i svoj svećenik, ja za svoj svećenik što govorim. Ma do kraja budu svećenik. Pa vi u braku isto. Hoći neću, pa to mi je muž, nije. Bježi kod njega čovječe ili ga napusti za uvijek i živi odvojeno od stola i postelje ili ga jednom zaboli do kraja. Ne cijeli život nadi u stolice. Volit ću ga, neću, volit ću ga, neću. Prođe 60 godina, ja sam neodlučan, jesam li ga volio ili ga nisam volio. Tako je moje svećeničko moje prođe. Na svećenike, hoćete ima. Hoću, neću, hoću, neću, hoću, neću. I prođe ti život prosječnost. Prosječnost. A mi danas smo prosječnost izdigli na ideal. Jer znamo da više nema ideala, pa smo prosječnost stavili na ideal. I kažemo, prosječnost je svjetinja, a prosječnost je fuj. Prosječnost je užasna. A jesmo većina prosječni, mi smo rekli, ona je zakon, nema ništa da je rekli prosječan. E krivo. Zato sigurno sam, ja se ne bojim ničega. Bogu se posveti, srcu Marije, srcu Isusa. Hvala i njega što trovali. Trovali su ga. Dolazi na večer, pa smo sipali u kalež vina i otrova. I kažu, Matuša, popili. Iskakat će svaki svećenik svoj kalež. I ne može da ga ne iskakati. Ne možeš. I bit će ti zatrovan, pa ćeš ga popiti. Ali nećeš umijeti. Nećeš umijeti. To je bit. Nećeš umijeti. Neće Krista. Ako i tako je, njemu nastavi. Jer ništa se ne može dogoditi da Krist nije želi svojim životom. Ništa. Ništa. Evo, zato želim i želim da vaša zajednica tako nije. Da se otvori. Da djeluju. Djelujte u Duhu Svetom. Djelujte kao kršćanska zajednica. Što smo i stari ovdje govorili. Ajde, kaže, malo mladi da vidite našu zajednicu. Neki mladi čitaju. Neki djeca registriraju. Ako sad za promijen, 1000 ljudi će biti. Ako naše 10.000, nekako 120, kaže, ne moguće ni prim koliko je 10.000. Pa ne mora to biti samo za promijen, to može biti svaki dan. Možeš živjeti svoje kršćanstvo ovdje. Možeš živjeti svoje kršćanstvo ovdje, zato što mi vjetuju. Mene ne zanima ko je prije mene bio u Isu. Ne zanima me čovječe. Ne zanima me. Nemam nikakav teret nijednog čovjeka. Nijednog čovjeka. I ko će doći poslije mene? Ne zanima me. Ja svoje ću pokušati dati u Kristu. Ja svoje ću pokušati dati. E to vrijedi za tebe. Sad si ovdje. Sad si došao u Isu. Došao si u cilju. Tu živiš. A tu dani sebe. Dani svoje srce. Evo imao se svibanj, cijeli mjesec je molio Boga ovdje. Divno je to bilo. Imate ljudi koji dolaze svaki dan ovdje po svibanj Boga molio. Lijepo je vidjeti. Evo po Božno svijetu mantu. Imamo sve uvjete. Što smo mi sad kada se vraćali iz Luga i to zelo što ću reći. Pa gdje to ima takva misa? Pa gdje ima toliko misa? Reste, evo, dragi ljudi, što kaže čovjek, Jone, Ciha, vidite toga djetikona, Cuka, ti na takvom malom prostoru imaš nedjeljom preko 15 misa. 15 misa na takvom malom prostoru. Pa, gdje to ima? I što je meni jedna osoba rekla, kad se ljudi uzohole, kaže u vrijeme korone, nama su zatvorili crkve, ja imam, kaže, pravo ići na misu. To je oholost. To je oholost. Gdje piše da ti imaš svaki dan prava Isusa? Imate misi po svijetu zemalja, Amazonija, Aljaska, Afrika, gdje svećenik dođe jednom godišnje i oni se jednom godišnje kriče s te tijelo postoje. Mogu ljudi reći kao mi imamo pravo svaki dan na misu? A
A nije mi sad tvoj projekat, tvoj produkt, da ti rekneš Bogu ima pravo. To je milost i povlastica. Euharistika je povlastica za tebe. A ne, ako se naviku u svojoj glavi da ti moraš platiti porezom svećenika, ima plaćeno svećenika i kuće na crtati i kad ja hoću i čiće sve što hoću, ja sam ja platio. E to nije svećenik i crkva katolička. Misa je da, ja kad je gospodin uskratio u godinu dana u koloni da nemaš mise, možda te naučio najvažnijoj lekciji, da vidiš da je euharistika da, privilegija, a ne pravo ljudsko. Božje je darivanje euharistije, Božje je darivanje. I to sam htio reći, 15 misa u roku pola sata Božje. A pola kugle zemaljske 21. stoljeću jednom godišnje ima svišnje. Jednom godišnje. Zato moraš reći na svećeniku, hvala ti Bože, ko što ja mogu reći ljudsko do sada, hvala ti Gospodine što danas mogu slaviti euharistiju. Hvala ti što si mi dao priliku da je mogu slaviti. Tako ti ko vjerni, Gospodine, evo ja danas zahvaljujem vam ako mi dali još priliku da mogu biti na svetoj misi, da mogu primiti tvoje tijelo Kristo. A koliko imate za vjernika po istoku, daleko, biskupa, tuan kardinal iz Vjetnama, pa on je bio dana bio bez Eucharistije, 10 godina zatim, u Čeliju, na dlanu svome slavio svetoj misi. Jer je ključario malo vina i malo kruha. I svaki dan na svome danu stavljaju Eucharistiju. I nije rekao zatvoru, ja imam pravo na misu. Znašao sam, to je privilegija.